Humanity First je međunarodna humanitarna organizacija osnovana 1994. godine koja djeluje u više od 60 zemalja. Uglavnom je financira muslimanska zajednica Ahmadija u okviru koje je osnovana. Mi djelujemo širom BiH i ovo je naša već druga ili treća naša donacija za Mala Serena. Jednostavno osjetimo potrebu, pošto je naša organizacija jedna samostalna međunarodna islamska zajednica koja je jedan sektor iz Ahmedije muslimanskog džemata i mi se bavimo naravno humanitarnim radom. I ovo je naša jedna redovna akcija, zimska akcija i pokušavamo naći takvi, pogotovo ovakvi organizacija koje zaista se bave sa jednom vrijednim radom i oni imaju svoju prošlost i očekujemo da će i u budućnosti isto nastaviti ovakav projekat. I jednostavno ovo je naša iz svakog aspekta moralna i vjerska obaveza da koliko smo mogućnosti da njima pružimo podršku i iz bilo koji način kako možemo im pomoći. Danas su nas posjetili predstavnici Humanity First organizacije i gospođa Aida Baručija, predstavnica u Domu parlamenta Bosne i Hercegovine. Oni su nam došli donirati pelet za ovu sezonu grijanja i mi se ovom prilikom zahvaljujemo na donaciji. Oni nam već duže vremena su naši prijatelji koji su podrška našem radu i naši donatori. Ovaj pelet će nam naravno jako dobro doći u našem radu jer mi naravno prije svega da bi obezbijedili uslove za rad u ovim zimskim vremenima najbitnije su nam tople prostorije za djecu. U svrhu zaštite ljudskog dostojanstva i života, organizacija Humanity First poduzima brojne aktivnosti kojima opravdavaju svoj naziv humanost prije svega i u drugim gradovima Bosne i Hercegovine pokušavaju pomoći tamo gdje je pomoć potrebna, bez bilo kakve diskriminacije, zbog vjerske, društvene ili etničke pripadnosti. Tokom ove godine mi smo redovno realizovali naše projekti. Onaj znanje svjetlost, to je bilo za pružanje predoškolskoj djeci, odnosno koje početna školska godina, školski ruksak i pribor i tako smo pokrili 600 đaka širom Bosne i Hercegovine. Onda imamo i prehrambeni paketa i kurbanska akcija i tako dalje. Ova donacija organizacije Humanity First upućena je udruženju Mala Sirena iz razloga što ona radi sa vrlo osjetljivom i marginaliziranom grupom djece te iza sebe ima dobre rezultate. Mi svakodnevno radimo naše ove svakodnevne aktivnosti, defektološke logopedske tretmane, neurofeedback tretmane, imamo inkluzivni vrtić, ranu intervenciju, radionice, kućne posjete i razne izlete. Pored toga, trenutno smo onako malo više fokusirani na izgradnju objekta, odnosno nismo još počeli sa izgradnjom, nego na prikupljanje sredstava za izgradnju objekta. Idejni projekat je gotov, građevinska i urbanistička dozvola također i eto sada smo imamo neku viziju i cilj, želju da što prije izgradimo objekat koji će biti po mjeri, odnosno za potrebe našeg udruženja i servis centra. Predsjednik humanitarne organizacije koja je donirala sredstva ističe da je po njemu kao muslimanu Mala Sirena mjesto gdje polažemo ispit vjere i humanosti. Na kraju da podsjetimo i da je još uvijek aktivan humanitarni broj 090 292 008 čijim pozivanjem možete donirati 3 konvertibilne marke za izgradnju objekta za rad sa djecom sa poteškoćama u razvoju.